Pa nije lako ukratko kazati o ovoj knjizi koja je zapravo sabrala intervjue profesora Franje Topića, predsjednika Napretka. I to su intervjui od 90. do 2010. Dakle, to je raspon od 20 godina. Sama činjenica da ti intervjui pokrivaju tako veliki raspon 20-godišnji govori o tome koliko je ta knjiga, koliko su ti intervjui značajni za sam Napredak kao kulturno društvo od obnoviteljske skupštine, evo, sve do 2010. godine i koliko su oni značajni za našu kulturnu, pa ja bih sada dodao ovdje i političku povijest, ovu 20-godišnju, jer Franjo Topić kao predsjednik Napretka kulturnog društva, Hrvatskog kulturnog društva, on nije mogao izbjeći da u svojoj 20-godišnjoj djelatnosti Napretka ne bavi se i politikom, jer htio ne htio, on je morao ulaziti u svojim intervjuima i u komentiranje političkih događaja. A sama činjenica obnavljanja Napretka je bio politički čin. Dakle, nije to bila obična obnoviteljska skupština jednog kulturnog društva, nego je to bio politički čin koji je imao veoma veliki značaj. Evo, pokazalo se do dana današnjega, ukoliko se prati djelatnost Napretka, o čemu se tu radi, iako je već u tim svojim prvim intervjuima kao predsjednik Napretka Franjo Topić postavio taj program, dugoročni program djelovanja kulturnog društva Napredak. Uostalom, njegova knjiga nosi, vidite, naslov Napredak je misija. To jeste misija. I evo, sabrano je ono što je bila ta misija u ovih 20 godina i mi to imamo u ovoj knjizi. I zato je važno čitati te intervjue čak i tako, kao da se ne radi o nekoj osobi koji stoji iza njih, nego kao da se radi o jednoj kulturnoj i političkoj misiji u BiH.